Ja sam nedavno iskusio doticaj Duha Svetog kad si ti služila u St. Louisu. Sjedio sam tamo i imao sam ovu protezu. Ovo mi je treća koju sam već nosio. Imao sam povredu kičme. Imao sam veliku bol. I užasnu bol sam godinama trpio. I uvijek sam se pitao koliko dugo ću još ostati u službi s tom protezom. Nisam znao što ću primiti na toj službi tvojoj, ali sam se nadao da će se nešto dogoditi. Ja sam bio toliko zapanjen svime što sam vidio na toj službi. Nikad prije nisi vidio takvu službu. Ne, nikad prije. Ja sam bio osvjedočen dok sam tamo sjedio. Ja sam počeo moliti. I zamolio sam Isusa da mi postane stvaran. Stvarno sam bio potpuno promijenjen te večeri. Jer s desne strane mi je sjedio jedan duhom ispunjeni čovjek. A s lijeve strane mi je sjedio duhom ispunjen luteranski službenik. I iza mene je katolička sestra sjedila koja je bila rimokatolkinja. Bilo je 4 do 5 ljudi oko mene. I svi su se okrenuli prema meni, položili ruke na mene i počeli moliti za mene. Ja sam iskusio jednu divnu promjenu. Nisam mogao mirovati nakon te službe i napisao sam Kathryn Kuhlman pismo. I rekao sam da sam doživio nešto što nikada prije nisam iskusio. I da je to promijenilo moju službu i moju crkvu. I onda sam se vratio iduće večeri i Kathryn Kuhlman je pogledala tamo gdje su sjedili neobraćeni ljudi i rekla je tu sjedi jedan koji nije spašen i koji ima protezu na kičmi, na leđima. Ja sam osjetio kao da me nešto lupilo u kičmu i znao sam da sam bio iscijeljen. I slavim Boga da sam mogao izići iz ove stvari. Zato što sam morao nositi tu protezu, zato što mi je disk bio iskočio i trpio sam užasne bolove. Ali sam bio iscijeljen te večeri. I kičma mi više nije bila upaljena. Ovo je jako komplicirana proteza. I to mi je treća koju sam već morao nositi. Od svoje 17. godine ja sam imao to zapaljenje unutra u svojoj kičmi. Nisam se mogao sagnuti, pokrenuti, kleknuti, ništa slično. Mogao sam samo hodati u uspravnom stavu. I ako bi se slučajno u toku noći okrenuo na krivi način, došlo bi do komplikacija, osjećao bi se užasno i napao bi me veliki bol i morao bi vrlo često biti odvezen u bolnicu da mi ponovo namjeste kičmu. I ta večer ja sam osjetio kako me struja Duha Svetog ušla u mene i kako se taj disk vratio na svoje mjesto. I doktor koji mi je dao ovu posljednju protezu i vidio u kakvom sam groznom stanju bio. On me uvijek pregledavao tako da mi je gurao prst u taj disk. Ja sam uvijek vikao i vrištao na pregledima. Ali kad sam se vratio sa službe, on me stavio pod rengen i napravio rengenske slinke i bio je zapanjen onim što je vidio. Jer taj disk koji je bio krivo izišao van sa svog mjesta, jako se istanjio tokom godina i zbog toga mi je uzrokovao toliko puno bolova jer mi je pritiskao živac. Moram vam reći da sam imao grozne glavobolje. Puno puta nisam mogao ni čitati, ni gledati, ni ništa.
Često sam morao stati sa autom, jednostavno prestati voziti i ta bol bi me zaslijepila. Ali nakon što sam bio iscijeljen, taj doktor moj me stavio na rentgen i rekao kako je moguće da se taj disk vratio natrag. I on ne samo da se vratio na svoje mjesto, nego je bio potpuno normalno izgledao, vratio se na normalnu veličinu, nije više bio tanak. To je Bog učinio, to je Božje čudo. Vratite se kad vas Bog iscijeli, idite natrag svom doktoru i dopustite da vas pregleda. Kad sam se vratio, ja sam stvarno ušao u Božju riječ i počeo propovijedati na potpuno drugačiji način. Sad sam stajao na Božjoj riječi. Kada Božja sila počne doći, kada dolazi, nemoj misli da je sve gotovo, nego kada te Bog dotakne iscijeli, idi natrag svom liječniku i daj da te pregleda, da ti zvanično potvrdi da si iscijeljen. Prekrasno je kad mi moja sekretarica kaže, mjesto je prepuno ljudi. Dvorana je potpuno puna ljudi koji su došli